Poštovani gledatelji, dobar dan. Danas govorimo o vezi gospodarstva, znanosti i istraživanja i tehničkim inovacijama na koje se još niste navikli, a koje će vas okružiti puno prije nego što mislite. Radi se o bespilotnim letjelicama. Ne o njihovoj upotrebi u zabavne, sportske ili vojne svrhe, nego o novoj perspektivi dronova u poljoprivredi i šumarstvu. Koliko mogu biti korisni, koliko su društveno prihvatljivi? Plaše li vas? Možete li uopće zamisliti jata dronova iznad Slavonije? I koje se sve poduzetničke prilike stvaraju njihovim uvođenjem u ove dvije grane gospodarstva? Fakultet elektrotehnike i računarstva predvodi čitav niz istraživanja i tehnoloških iskoraka, a ove godine, po treći put zaredom, organiziraju međunarodnu konferenciju Drone Days. Više o svemu reći će nam prodekan za istraživanje i inovacije, gospodin Stjepan Bogdan. Gospodine Bogdan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Recite, Drone Days zvuči poput Wind Days. Je li to namjerno ili slučajno takav naziv izabran? Pa mislim, ime se nametnulo samo od sebe, budući da se radi o skupu koji govori o besplatnim letjelicama. To je osnova tema, popularni dronovi. Isto tako imamo te skupovi koji traju dva dana. Najčešće, prema tome radi se o danima, možemo govoriti o danima dronova i ako gledamo, engleska sintagma bila Drone Days, tako da ime je došlo samo po sebi. Nismo razmišljali o Wind Daysima kad smo dali ime skupu. I dobro, kako to da opet u središću svih tih tehnoloških inovacija i inovativnih konferencija, opet fair? Pa ja bih rekao da je to stvar tradicije, jer od nastanka fair-a njegujemo tradiciju da jedni druge podržavamo u nastojanjima da se priključimo u nova područja istraživanja. Znači, mentori, stari profesori, uvijek mlade kolege podržavaju tome da uđu u nova područja istraživanja koja se tek otvaraju. I na taj način ostvarujemo to da smo, kao što ste rekli, uvijek na nekakvom prednjem kraju nastojanja u tim područjima koja se tek otkrivaju, koja tek dolaze. Tvrdo, možemo li uopće pobrojati nekakve sve značajnije, ajmo reći, samo međunarodne projekte u kojima FAIR sudjeluje? Da, ima toga jako puno. Trenutno se provodi 220 znanstveno-istraživačkih projekata na FAIR-u. 220, da. I od toga imamo nekoliko koji su vrlo važni zbog toga što su dobiveni. Recimo, imamo ERA-CHER 2 projekta. To je, ja bih rekao, kao Nobel ili kao Oscar u filmskoj industriji. Imamo jako puno projekata koji su iz programa Horizon. I do sada smo uvijek bili institucija koja je povlačila najviše sredstava iz europskih fondova, znanstveno-istraživačka institucija. Uvijek je to bilo ili je Ruđer bio prvi, mi smo bili drugi, ili smo mi bili prvi, Ruđer drugi. Di ste sad prilike? Ja mislim da smo sad trenutno malo bolji od Ruđera, rekao bih, što se tiče Horizon projekata. Dobro. Ja često o vama dobijem informaciju, dakle, o FAIR-u indirektno, iz druge ruke. Dakle, jako puno IT firmi u Hrvatskoj koje rade na nekim novim projektima, koje apliciraju za sredstva Europske unije ili, recimo, evo imao sam primjer sa Europskom svemirskom agencijom, koji kažu da, ali to je zapravo počeo FAIR, a mi smo onda se priključili njima. Dajte nam recite kako vi dolazite do tih svih ljudi koji razvijaju te programe. Čini mi se 200 i nešto projekata, pa koliko imate studenata? Da, trenutno na tim projektima radi 320 istraživača. Imamo nešto manje od 700 zaposlenika na FAIR-u i gotovo pola tih zaposlenika se financira upravo iz projektnih aktivnosti. To je 320 vrhunskih mladih ljudi koji rade istraživanje. I ovo što ste rekli, tako da nije teško biti vodeća institucija kad imate toliko dobrih mladih ljudi. Ovo što ste rekli, situacija recimo sa ESOM, što ste dali prije Europskom svemirskom agencijom. Naši mladi ljudi prate događanja u svijetu i prije 4-5 godina kad je ESA radila na tome da Hrvatska postane pridružena članica, onda smo skupa sa Ministarstvom znanosti i još nekim institucijama u Hrvatskoj upravo na FAIR-u organizirali radionicu na koju su došli vodeći ljudi iz Europske svemirske agencije. Otvorio se program financiranja za tvrtke. Otvorio se prvi natječaj i FAIR odmah na prvi natječaj šapu stavio. Kako drugi ako ne FAIR? Upravo zbog toga što kažem, mladi su ljudi koji interesiraju nove stvari i treba ih podržavati u tome. No, vratimo se mi konferenciji, dakle, Drone Days. U samom programu piše konferenciju organizira FAIR i njegov laboratorij za robotiku i inteligentne sustave upravljanja. Kako je to vaš laboratorij? Da, koliko dakle, u kojim projektima sudjelujete?
Znači, to je prvi laboratorij koji je službeno osnovan na FER-u. Imali smo mi prije istraživačke grupe, ali onda je donesen pravilnik o osnivanju laboratorija. To je laboratorij koji je prvi osnovan na FER-u. Trenutno imamo 16 mladih istraživača koji su na različitim stupnjevima stjecanja doktorata znanosti. Imamo 4 postdoktoranda, 4 nastavnika i 3 administratora. Provodimo sada trenutno 10 projekata. Većina su financirani iz sredstava Europske unije. Samo ime laboratorija govori o tome, bavimo se robotikom i to robotikom u više sfera. Obično kad se govori riječ robotika, ljudi zamišljaju ili robotske ruke ili neke humanoide. No međutim, imamo isto tako zračnu robotiku o kojoj upravo govore Drone Daisy, gdje se na letilice, osim kamera, što je najčešći slučaj za koje ljudi znaju, mogu montirati robotske ruke i tada te robotske ruke odrađuju određene stvari koje su recimo teško dohvatljive osobama. Letilica uzme robotsku ruku i odradi neki zadatak. Dobro, tema ove konferencije je nova perspektiva dronova u poljoprivredi i šumarstvu. Ajde probajte približiti gledateljima mogućnost upotrebe dronova u poljoprivredi i šumarstvu. Znači, ono što se trenutno radi, zapravo već, ja bih rekao, unazad par godina, letilice, besplatne letilice koriste za snimanje poljoprivrednih usjeva, zbog toga što pomoću snimki u različitim spektrima vizualnog područja možete detektirati ukoliko postoje neke stvari u tlu koje nisu dobre za biljku ili ako neke stvari u tlu nedostaju za biljku. To se sve može... To se vidi iz drona. Tako, znači iz kvalitete snimki lista. Isto tako možete odrediti, ako govorimo o šumarstvu, recimo, to ste isto rekli, tema je i šumarstvo kod nas, možete odrediti koliko je biomasa određenog područja, tako da procijenite... Koliko ima drveća? Upravo tako. Ili kakva je vrsta drveća, kako ga možemo iskoristiti. Ono što bi šumari voljeli znati, osim što znamo koliko ima drveća, kakva je veličina tih drveća po različite kategorije. Razgovarali smo sa ljudima iz slovenskih šuma. Njih je interesiralo da pokušaju naći svo hrastovo drveće koje ima promjer veći od 60-70 cm. I sad, ako zamislite osobu ili osobe koje moraju proći kroz šume da bi tako nešto zabilježili, to je ogroman trud, veliki posao, a s letilicama to možete vrlo brzo i jednostavno učiniti. Dobro, meni ovo djeluje prilično futuristički. Koliko se ova ideja zapravo dronova primila u hrvatskoj poljoprivredi ili šumarstvu? Koriste to iko? Pa postoje neki primjeri, postoje tvrtke u Hrvatskoj koje su zastupnici stranih tvrtki koji prodaju komercijalne besplatne letilice, dronove, za recimo špricanje usjeva. Postoje upotreba isto tako u šumarstvu. Nacionalni parkovi, pardon, nacionalni parkovi koriste letilice da bi mogli snimati ukoliko postoje nekakva aktivnost koja nije dozvoljena u nacionalnom parku. Recimo, znam da Nacionalni park Krka ima 4 besplatne letilice. Tako da postoji upotreba, još uvijek nije na onoj razini na kojoj bismo očekivali i na kojoj je to u svijetu, ali vjerujem da će se to kod nas promijeniti i da će poljoprivrednici početi sve više koristiti tu tehnologiju. Dobro, u kojem je to, govorimo o vremenskom roku otprilike? Govorimo li mi to o desetljećima ili govorimo o godinama? Pa vrlo je teško biti, vrlo je teško napraviti kvalitetno predviđanje u novim tehnologijama. Recimo, tipičan primjer je ChatGPT koji se nedavno pojavio i to je bio veliki šok za većinu znanstvenika koji se bave tim područjem, jer se očekivalo da će se tako nešto pojaviti možda tek za 10-20 godina, a danas je ovdje. Tako da ne bi predviđao kad će se to dogoditi, jer velim, vrlo je teško. Te tehnologije se razvijaju strahovitom brzinom i bilo kakvo predviđanje vjerojatno bi pogriješio. Dobro, vjerojatno su te tehnologije, dok su nove i prilično skupe, dakle možemo računati ili na nekakve veće poljoprivrednike ili možda imate li suradnju sa hrvatskim šumama? Znači, ne. Međutim, imamo suradnju, počeli smo suradnju sa jednom tvrtkom koja radi određene stvari za hrvatske šume. Sad, da ne govorimo o čem se radi. Uglavnom, stvari polagano kreću, velim, ne ide onom brzinom koju bismo mi željeli, ali vjerujem da će biti drugačije, da će to ući u šumarstvo i u poljoprivredu. I onda će biti puno efikasnije, neće trebati toliko šumara, neće trebati toliko nadglednika polja, moći ćete procijeniti koliko su vam debela stabla, koliko su visoka. Hoće li oni zamijeniti onda te sve ljude koji su potrebni sada?
Pa to je česta tema razgovora. Da li nove tehnologije zapravo ugrožavaju radna mjesta? I ono što se događa da, ako pogledate povijest, uvijek su nove tehnologije zamijenile ljudski rad, ali ta ljudski rad je trebao da bi opet te nove tehnologije ušli u društvo. Tako da... Nisam ja mislio da će ljudi ostati bez posla, nego budući da nemamo dovoljno ljudi koje možemo zaposliti tim poslovima, može li ih zamijeniti tehnika? U ovom području definitivno da. I to je jedna nova kvaliteta. I tu sad dolazimo do jedne od glavnih tema konferencije. Dakle, još uvijek među ljudima postoji i rezerviranost i skepsa oko bespilotnih letjelica. Uglavnom to doživljavaju kao nekakvu ugrozu. To je jedna od glavnih tema ove konferencije. Ljudi nisu navikli, hoće li gledati u budućnosti nekakva jata dronova koji nadziru sve okolo. Da. Opet, kad govorimo o novim tehnologijama, u većini slučajeva kad nova tehnologija se počne koristiti u društvo, društvo ima skepsu prema novoj tehnologiji, što je potpuno razumljivo, jer sami znamo da čitav niz tehnologija se koristi i u zle svrhe i u loše namjere. Zadnje što smo vidjeli dron, kada neko spomene, onda misle dron koji je pao na Zagreb. Recimo, to je prva asocijacija. A kad gledaju jata dronova, onda prvo pomisle na Hitchcockove ptice. Da, kažem, ta skepsa je potpuno razumljiva. Ono što mi kao znanstvenici, što je naš zadatak, je da osvijestimo društvu da tehnologija koju razvijamo može biti korištena u dobre svrhe, i onda je na društvu i na zakonodavcima da zapravo stvore zakonodavne okvire u kojima će korištenje novih tehnologija biti spriječeno, ne u potpunosti, ali koliko je god moguće da se ne koristi u zle svrhe. Naravno da će uvijek biti ljudi koji nemaju dobre namjere, pa će sa besplatnom letjelicom snimati neke stvari koje ne bi smjeli, ili će besplatnu letjelicu zaletjeti u neboder. Teško je to spriječiti, ali ne možemo spriječiti razvoj tehnologije. Na društvu je da se organizira na način da tu tehnologiju što bolje upotrijebi. Dakle, ja vjerujem da će se ljudi naviknuti na jata besplatnih letjelica iznad Slavonskih polja koja će snimati i olakšati rad poljoprivrednicima. Dobro, koliko naše društvo ili evropska i hrvatska regulativa prati ovo sve skupe? Dakle, tu se govorimo naravno o prometu, o sigurnosti. Postoji li prijetnja možda, kao što smo imali svjetlosno zagađenje, da imamo sad zagađenje dronovima? Da, mislim, kažem, uvijek postoji opasnost. Što se tiče zakonodavstva vezanih uz besplatne sustave, postoje programi u Europskoj uniji kako da se takvi besplatni sustavi uključe u zračni promet. Pretpostavka je da će se u dogledno vrijeme, opet ne želim reći kada točno, dogoditi to da ćemo imati besplatne letjelice koje će transportirati putnike, kao što ćemo imati autonomna vozila koja će voziti po ulicama, tako ćemo imati besplatne letjelice koje će zauzeti zračni prostor. I to zakonodavstvo se razvija. Znači, postoje sada već zakoni koji vrlo jasno govore o tome na koji način se upotrebljavaju besplatne letjelice komercijalne koje mi sada koristimo, što se smije, što se ne smije. A razvijaju se, znači, zakonodavni okviri na europskoj razini u uključenju besplatnih sustava u zračni promet. Dobro, a s druge strane, naravno, mi imamo s jedne strane skepsu, a s druge strane čistu računicu da je to efikasnije, brže, jeftinije. Pa se tu otvaraju različite mnoge druge mogućnosti. Vi tvrdite isto tako da postoje različite potencijalne poduzetničke prilike za upotrebu dronova. Sigurno, i to se već sada događa. Dakle, postoje niz malih tvrtki koji koriste dronove i koji s dronovima obavljaju komercijalnu djelatnost. Dobro, ali vratimo se u Hrvatsku. Da, i u Hrvatskoj ima nekoliko tvrtki koji to rade. Mi smo nedavno osnovali, Sfer je osnovao nedavno spin-off tvrtku koja će komercijalizirati sve one stvari koje smo napravili u laboratoriju, to jest nastojat će to komercijalizirati. Konkretno, recimo, radi se o ispitivanju vjetroelektrana, znači snimanju lopatica vjetroelektrana koji se trenutno sada rade sa zemlje. Dignut ćemo letjelicu, letjelica će odraditi sve stvari koje je potrebno. Tako da ima i u Hrvatskoj takvih primjera spin-off tvrtki koje se otvaraju. Naravno, opet ponavljam, to ide sporije nego što bismo željeli, ali u dobrom smjeru idemo. Da, a meni se sviđa ovo da FER otvara svoje firme, znači komercijalizirate. Definitivno, tako je. Postoje pravilnici koji govore o tome na koji način se licenciraju
nova intelektualna vlasništva, znači nove stvari koje se otkrivaju na FER-u. Postoji desetak spin-off tvrtki koje je FER osnovao. Ne FER kao institucija, nego djelatnici FER-a po pravnicima koji postoje su osnovali tvrtke i nastoje komercijalizirati otkrića koja su napravili na FER-u. Znači, uz obrazovanje ide i odgoj za mlade poduzetnike? Definitivno je to je ono što nam treba. U Hrvatskoj imamo dosta IT tvrtke koje rade na razvoju softvera, ali imamo koje rade i na razvoju hardvera za te dronove. Jednu imamo čak koja u potpunosti sklapa hardver, može napraviti svoj vlastiti dron, to je Orka iz Osijeka. Možemo li u ovom segmentu uopće konkurirati svjetskoj industriji, ne znam, jeftinijim proizvodima sa Dalekog Istoka? Pa sigurno ne možemo konkurirati u proizvodnji, definitivno zbog toga što je radna snaga kod nas vrlo skupa i zapravo nema je, tako da teško možemo u tome konkurirati, ali možemo konkurirati u dodanoj vrijednosti. Recimo, jedna od važnih stvari kod besplatnih letjelica koja se pojavila unazad 10 godina je autonomna vožnja. Znači, potpuno autonomni dron. Recimo, imate dron koji ne morate vi pilotirati, nego mu kažete da dođe od točke A do točke B, obavi određenu djelatnost i on to odradi potpuno sam. Da bi to mogao, potrebni su čitav niz senzora i čitav niz programskih alata koji će odraditi percepciju drona koji se nalazi u okolini. I tu je ono gdje smo mi jaki i tu je ono gdje možemo dati dodatnu vrijednost. Dakle, doslovno softverski proizvodi koji se koriste na dronu kao takvom i time da doprinesemo industriji dronova. Nećemo sigurno moći proizvoditi dronove, to jest malo je vjerojatno, upravo zbog konkurencije koju ste spomenuli. Jer smo poprilično mali, ali s obzirom na ovo što vi pričate, očekujemo to automatizacija, primjene umjetne inteligencije, da će jedno jutro poljoprivrednik u Slavoniji se dignuti, umjesto da on ode na oranice, pritisnuće nekakav gumb i onda će se dići jato dronova, pregledati sve njegove usjeve, vratiti se samo doma i izvijestiti ga. Poslati informaciju na mobitel, vjerojatno aplikaciju. Da. Ali opet ljudski rad će biti vrlo bitan, osobito u nekim specifičnim kulturama koje se proizvode. Teško ćemo nadomjestiti u skoroj budućnosti ljudski rad. Ovo su sve pomoćna sredstva koja mogu pomoći poljoprivredniku ili šumaru u njegovoj osnovnoj djelatnosti. Možete li usporediti razvoj te industrije, dakle, i sami organizirate konferenciju, dakle, imate kontakte i sa međunarodnim stručnjacima, različitima koji dolaze i na ovu konferenciju. Gdje smo mi po tehnološkom razvoju u odnosu na ostale zemlje, recimo Europe? Što se tiče besplatnih letjelica, postoji par grupa u Hrvatskoj koji potpuno ravnopravno mogu konkurirati grupama u Europi. Ali kad se pogleda brojnost, tada smo ispod razine Europe. Znači, postoje ti mali otočići koji su vrlo visoko otišli, koji su konkurentni partnerima iz Europske unije i koji sudjeluju zajedno na projektima sa partnerima iz Europske unije. Ali je brojnost, kao što ste rekli, mi smo malena zemlja, imamo mali broj ljudi, tako da nije to, nemamo veliki broj takvih grupa. Ali definitivno postoje vrlo snažne grupe koje mogu konkurirati i koje upravo to i rade. Dakle, sudjeluju zajedno sa partnerima iz Europe u vrhunskim projektima. Dobro, i vjerojatno imate suradnju sa drugim europskim institucijama, fakultetima, institutima. Sigurno. Gdje je FER u odnosu na njih? Ako spominjemo besplatne letjelice, mislim da stojimo dosta dobro, jer sudjelujemo u projektima sa vodećim institucijama u Europi. Jedna od vrlo snažnih grupa je recimo grupa profesora Oljera sa sveučilišta u Sevilji. S njima smo do sada imali 3 projekta. Postoji na sveučilištu Twente vrlo snažna grupa. Imamo suradnju sa grupom profesora Saske sa tehničkog sveučilišta u Pragu koji će doći na ovu konferenciju. Znači, većina tih ljudi će doći na ovu konferenciju. Tako da surađujemo sa 3 od 5 najjačih grupa u Europi. Pa lijepo. Bojite se da će možda nakon što vi oškolujete sve te stručnjake na FER-u koji se udjeluju u međunarodnim projektima, jednostavno vam oni pobjeć pa onda neće imati ko ostati raditi u ovim malim spin-off tvrtkama i u Hrvatskoj? Pa ne razmišljamo na taj način ovoga. Nije to bijeg. Mladi ljudi se žele razvijati, mladi ljudi žele otkrivati. To su naši mladi ljudi, prema tome nije da će oni presjeći sve veze prema nama ili prema Hrvatskoj. Dobro je za svakog mladog čovjeka da vidi i okolinu, da vidi kako funkcioniraju stvari na drugim institucijama i kako funkcioniraju mlade spin-off tvrtke u drugim zemljama.
i jednog dana se vrate ovamo. Osim toga imamo nove naraštaje koji će doći, koji će zamijeniti te ljude koji će otići i eventualno se vratiti. Tako, ne bih razmišljao o kategorijama bijega ili da, nije to još uvijek imate dovoljno podmlatka koji se dalje širi. Sigurno. I koji studira. Dobro, želim vam puno uspjeha na ovoj konferenciji. Gospodine Bogdan, puno hvala na dolasku emisiju i ovom kratkom obavijesnom razgovoru. Ajmo to tako reći. Puno hvala vama na pozivu. Bilo mi je drago predstaviti publici dronove. I naravno sami fer i nadam se da ćemo ostati u kontaktu. Sigurno. Hvala vam.